U spomen i sjećanje na velikana pulske glazbe, Branka Črnca Tuste, frontmena grupe Kud Idioti, u subotu su poluženi vijenci i zapaljene svijeće na Tustino posljednje počivalište na pulskom groblju. Obilježavanje 11. godišnjice preranog Tustinog odlaska organizirala je udruga pulskih velikana Mate Parlov, Serđo Blažić, Branko Črnac, a uz njih na obilježavanju su bili i članovi njegove obitelji, dok predstavnika grada Pule i Kuda Idiota nije bilo. Podsjetimo, Tusta je preminuo 2012. godine u 57. godini života nakon duge i teške bolesti. Osim što je bio poznati pjevač, Tusta je bio aktivni sindikalac u Uljaniku i veliki promicatelj antifašizma, suživota i tolerancije. Ostavio dubok trag na području glazbe i nadaleko izvan granica Hrvatske. Nije bio samo veliki rock pjevač, nego je bio veliki čovjek i duša čovjeka koji svojim radom za prijatelje, za društvo, za i radnike, koji bio on i sindikalac, dao svu svoju, bio je čovjek od duše i srca. Tako to. Jeste ga osobno poznavali? Pa evo, ja ću jednu ekskluzivu dati. Ja sam rođen 51. godine u Splitu, došli smo u Vodnjan 54. Branko Crnac je rođen 56. u Koprivici i nakon godinu dana došao je u Vodnjan isto stanovati, pošto su naše oči bile vojna lica. I mi se od djetinjstva, znači, poznamo od djetinjstva. Imao sam tu čast i privilegiju da sam odrastao s njime u Vodnjanu i onda smo se poznavali u Puli. Na obilježavanju je bio i najmlađi član udruge pulskih velikana, 17-godišnji Luka Fornažar. Nada se da će on nastaviti tradiciju tih obilježavanja godišnjica smrti pulskih velikana. Spomenemo i to da su u Tustinu čast nazvane stube iznad nekadašnjeg pulskog rock kluba Uljanik, koje povezuju Boškovićev uspon sa Vergerijevom ulicom na Montezaru.